Dobro jutro, lijep pozdrav iz burnog Splita. Evo, kao da je zima već pokazala zube. Oni koji poznaju, odnosno koji su osjetili udare bure u Dalmaciji, znaju kako je osjećaj hladnoće intenzivniji. Dakle, kažu, u zraku je 11-12 stupnjeva, no nama se na terenu čini da je znatno, znatno hladnije. Zajedno ćemo baciti pogled na Split iz ptičje perspektive. Dakle, nalazimo se na Splitskoj rivi pored makete grada Splita. Pa ćemo vam kazati kako je upravo na tragu onoga što je Frano pričao kad su fizički obračuni u pitanju. U Splitu došlo do jednog dobrog, kvalitetnog dogovora između uprave Splitskog javnog gradskog prijevoznika prometa i Splitske policijske uprave. Naime, nakon niza nasrta na vozače Splitskog gradskog prijevoza prometa, došlo se do pametnog rješenja. To je da će policija uvijek biti u blizini, posebno na onim linijama autobusnim gdje se takve čudne stvari događaju. Dakle, kažu kako će policajci biti ili u autobusu ili pored autobusa u tim trenucima. Naravno, oni će asistirati kontrolorima splitskog prometa kad se događaju nesretne komunikacije sa putnicima koji ili nemaju kartu ili nemaju osobne isprave, pa će tu policajac biti da uskoči i da naravno zaštiti vozače splitskog prometa. Podsjetimo, čak su i sindikati pokušali dovesti do toga da se izglasa zakon koji bi napad na vozače tretirao kao napad na službenu osobu. Međutim, dosadašnji sazivi sabora nisu pokazali zanimanje za takav prijedlog. Iza mojih leđa vidite kako se ruši splitska turistička palača. Radovi su počeli prije nekih 7 dana, privode se polako kraju. Podsjetimo, riječ je o objektu koji će biti izgrađen na istom mjestu do svibnja iduće godine. Tvrtka je dobila taj objekt na koncesiju, odnosno plodouživanje na rok od 25 godina. Uplaćivat će mjesečno u splitski gradski proračun 23.000 eura. Dakle, i ta je priča bila predmet političkih okapanja, no čini se kako radovi ipak idu svojim tijekom. Lijepa informacija za kraj našeg jutrošnjeg javljanja stiže iz Trilja. Tamošnji su poduzetnici uz potporu gradske vlasti iskoristili mjere mjerodavnog ministarstva i Zavoda za zapošljavanje. Poneki su pokrenuli proizvodnju poljoprivrednih proizvoda. Pretpostavljam kako ćete vidjeti sliku proizvodnje badema. Čovjek je pokrenuo OPG, respektabilan, u kratkom roku je postigao zapravo, kako se ono kaže, iz ničeg nešto, čak je dobijao brojne nagrade. Eto, dosjetio se vratiti poljoprivrednim korijenima Dalmatinske zagore i plasirati domaći badem na tržište. A mi ćemo biti u društvu učenika Centra za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači u Splitu i vidjet ćemo kako oni provode burno jutro u dvorištu svoje škole, čime se zabavljaju. Pa, vjerujte mi, vrlo je koristan njihov rad. No, svemu više kažem za sat vremena. Do tada, lijep pozdrav. Lijep pozdrav, dobro jutro još jednom. Nalazimo se, prema mom skromnom mišljenju, u jednom od najljepših splitskih maslinika. Riječ je o prostoru koji pripada Centru za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači. Pogledajte, ovaj dio, dakle, maslinika je, gotovo neobran. A neobran je zato što smo jučer dogovarali berbu maslinika za našu emisiju. Djeca su skoro sve pobrala, a vi ste ih zaustavili samo radi nas. Gospođa Flora Gijevski vodi ovu lijepu priču. Dobro jutro. Dobro jutro vam. Koliko je maslina zapravo na rodu? Vidimo da su vaši štićenici, odnosno korisnici, vrlo, vrlo jutros aktivni. Pala je pjesma? Je, pala je pjesma. Dobar je urod, za razliku od prošle godine, kada smo ostali bez jedne masline. Ove godine predviđamo urod oko 800 kg maslina, dakle nekih 100 do 150 litara ekstra djevičanskog maslinovog ulja. Da. Nije za pohvaliti se, ali treba posjetiti, prije nekoliko godina zbila se i krađa ovom masliniku, ili tako? Pa je, to je sada svedeno na minimalnu mjeru, dakle pokušaj jesu, ali eto, tu su uvijek naša djeca koja su budna i čuvaju svoj maslinik od takvih vandalskih nastupa, ja? Koliko se sjećam, kad je ovaj maslinik u pitanju, zajedno smo ga prošle godine na jedan način promovirali i imali ste dobar, dobar odgovor, dakle, ljudi koji su vam pomogli u čišćenju maslina. Evo, ovom prilikom u ime svih djelatnika i učenika naše ustanove zahvaljujem posebice obitelji Čulić,
maslinarima koji su nam pomogli u obradi maslina. Dakle, ja mislim da je jedan i od razloga ovako dobar urod, zato što se to zaista sa velikom ljubavlju radilo. Kažemo i to da je ovaj dio boravka u prirodi zapravo vrlo važan za vaše korisnike. Oni uživaju, to vidimo, pjevaju, lagano se druže, na čistom su zraku. Djeca su mi kazala neslužbeno kako im je puno draže biti na otvorenom nego u učionici. Sigurno, kao i svima nama odraslima, i ovo je jedna prekrasna prilika i da udahnu zraka i da se između sebe druže. Evo vidite, oni se takmiče ko će više napuniti maslina u svoju košaricu. Ja zovem Željka, Željko me neću još te ga vi pozdraviti. Željko, dođi. Željko je ovdje jedan od najuspješnijih maslinara, zna puno o maslinama. Zašto prošle godine, Željko, nije bilo maslina? Nije bilo kiše. Ove godine? Ove godine je 50 jarda maslina ima. Jeste li sretni u ovoj berbi? Uživate? Uživam, uživam. Evo, što si naučio o maslinama? Što si dobio od masline? Maslinovo ulje. Voliš? Volim. Ili zdravo? Je, to staviš kao u salat. Kao u salatu, kao i u onaj... Na ribu, na srdele. Bravo, Željko, hvala ti lijepa. Poštovani gledatelji, lijepa, plemenita priča, aktivno druženje na čistom zraku u Masliniku Centra za odgoj, obrazovanje Juraj Bonači u Splitu i mi smo im se pridružili. Evo, vidjeli ste, berba je izvanredna, kažu imat će svoje ekstra djevičansko ulje, tvrde kako će ga biti čak 150 litara. Pa eto, možemo ih samo čestitati i pozvati i druge slične institucije da na ovaj način zapravo promoviraju zdravlje, rad u prirodi i tradiciju dalmatinsku, dakako. Do sutra iz Splita vas lijepo pozdravljamo.